Dobro večer, poštovani gledatelji, pred vama je 20. VIP tretman u ovoj sezoni uz našu stalnu postavu u studiju. Evo, u malom jubileju pozdravit ću gospodina Antu Đapića, meni s desna, dobro večer. Lijep pozdrav, dobro večer vama, Goranu i našem gledateljstvu. I meni slijeva, inače slijeva. Pozdrave i čestitam kolegi da smo izdržali 20 emisija. A da još uvijek razgovarate. I ne samo izdržali, nego da smo se tamo zagrijali. Tamo ste se zagrijali, pa to će se svidjeti našim gledateljima. Gospodo, predlažem da odmah krenemo, pošto smo se onako malo zadali ovaj put. Veći posao, veći zadatak, čitav niz zapravo tema koje se naslanjaju, vežu jedna na drugu. Pa evo, nekako mislim da će biti jedan lijepi tijek emisije. Započnemo naravno s ovim što je najaktualnije, dogodilo se danas, a to je novi vladin paket mjera pomoći. Ne samo građanima, nego i poslovnim subjektima. Najvažnije nekako stavke su vrijednost ukupna 1.700.000.000 eura, zamrzavanje cijena plina na još godinu dana, zamrzavanje cijena električne energije na još pola godine i pomoć svim umirovljenicima koji imaju mirovine do 610 eura, braniteljima, korisnicima dječjeg doplatka, pogođenima potresom i tako dalje. Pa onda imaćeš bolji šlagvort. Može i samo izvoliti. Da. Dakle, nije čudo što je vlada izašla s ovim paketom mjera. Naime, građanima je sve teže, državnom proračunu je sve bolje, što je inflacija veća. Državni proračun dobiva više nego što je očekivao i kalkulirao, jer nije ukalkulirao toliko inflaciju i lova, kako cijene rastu, tako raste i postotak PDV-a i lova stiže u državni proračun. Višak novca se pojavio. Građanima je sve teže što cijene više rastu i to je na neki način logično. Još je logičnije kad se uzme u obzir nekakve druge okolnosti, da je vlada pod velikim pritiskom medija, afera, da se približavaju izbori, to je jedna posebna stavka. Na godinu imamo tri vrste izbora, parlamentarne, europarlamentarne i predsjedničke, i treba pripreme dobro obaviti, kao što smo se nekad pripremali i za rat, kao da će biti sutra, a živjeli kao da ćemo 100 godina živjeti u miru. Tako se vlada priprema za ove izbore za koje je sigurna da će doći na godinu, i to tri vrste. Pa mislim da to u tom kontekstu sve skupa treba gledati. Imamo viška novca, idu izbori i ajmo taj novac upotrijebiti da mi malo amortiziramo udar zbog svih ovih afera i da malo obezubimo opoziciju, koja i tako nije preoštra osim pojedinih jezika iz oporbe, tako da otupe malo tu njihovu oštricu, i u tom kontekstu to treba gledati. Naravno da je to pohvalno, da je to dobro, da se pomaže društvenim skupinama koje su uistinu ugrožene. Međutim, ono što bih ja volio vidjeti, a što ne, samo donekle bi se moglo smjestiti u nekakve socijalne mjere, to je da vlada pomogne nekim institucijama koje jedva funkcioniraju u nedostatku novca, prvenstveno pravosuđu, pa i zdravstvu dobrim dijelom. Naime, znamo koliko DORH oskudjeva u novcima i u kadrovima. Neki dan smo slušali predsjednika Vrhovnog suda Dobronića koji se žalio na to koliko malo hrvatsko pravosuđe dobiva. Samo 200 milijuna eura, čini mi se, cijelo pravosuđe dobiva u godini dana, pa je to usporedio vjerojatno s Real Madridom koji ima 500 milijuna eura za kupovinu igrača samo. A naše cijelo pravosuđe ima 200 milijuna eura i da je recimo samo lani do oko 40 službenika zapisničara napustilo pravosudni sustav zbog niskih plaća, pa bih ukazao i na tu potrebu recimo da i dio tog viška novca u proračun rasporedi u te svrhe. Dotaknut ćemo se i toga. Goran, već pokrenuo nam je pola emisije otprilike. Sad može Ante po svom. Dakle, ja mislim da svatko dobro namjeran treba pozdraviti ove mjere koje su zaista kvalitetne, dobre. U tvari, kaže Goran da je to logično. Međutim, iščekivalo se, dugo se iščekivalo kakve će biti ove mjere nakon što je istekao rokovi dosadašnji. Ja moram kazati da i po reakcijama i sindikata i poslodavaca
pa i predstavnika lokalne samouprave koji su također reagirali na ove mjere, da je prilično visoka doza zadovoljstva, čak toliko visoka da se ljudi sudržavaju od davanja nekih glorificiranja i nekih ekstra izjava. Bez obzira na ovu lamentaciju da novaca ima, da je proračun se napunio i tako dalje, ono što je činjenica je da ova vlada već nekoliko godina objektivno vodi jednu vrlo konzistentnu socijalnu politiku. Dakle, mi možemo i naći stotine drugih stvari o kojima smo ovdje i polemizirali i polemizirat ćemo. Međutim, kada se govori o jednoj socijalnoj koheziji, onda možemo kazati da ova vlada radi jako dobar posao. Dakle, sami ste naveli u uvodnoj riječi koje su sve obuhvaćene, sve društvene kategorije društva, da se tako izrazim, koje će imati potporu, što je vrlo važno, i gospodarstvo temeljem zamrzavanja cijena energenata, što je prebitno, što je prevažno. Najviše mene se dojmila danas, najinteresantnija izjava je bila predstavnika sindikata, jer sam uspio to prije dolaska na emisiju pogledati na Dnevniku, rekao je da su mjere dobre, sveobuhvatne, ali da sada treba probati vidjeti da socijalni partneri, dakle sindikati i poslodavci, da i oni sasjednu za stol. Dakle, što to govori? Da je vlada svoj posao napravila, a ovo je sasvim jedna druga priča. Kada će doći do osjećaja, feelinga emocionalnog i poslodavaca, da i oni u jednom racionalnom razgovoru da ne gube previše, ali da se taj nacionalni kolač distribuira na jedan pravičniji, bolji način, odnosno da se izbjegava ona, kod nas je sramotna priča o ekstra profitu, koji je praktički taj koji kod nas je, ja ne znam da ga ima negdje u Europskoj uniji. Prema tome, vlada je svoj dio posla napravila koji mogla, koliko ona može biti medijator i utjecati na ove razgovore. To je nešto sasvim drugo, ali da ja ne duljim oko ove teme za sada, mogu samo kazati da je to odličan potez. Po neke izjave iz opozicije koje ne znaju šta bi kazale, pa govore da je to dio predborne kampanje. Čujte, sve vam je predborna kampanja. Onog momenta kada završe jedni izbori, počinju drugi izbori, ja se uvjeravam da građani Hrvatske i svi ovi koji su zahvaćeni ovim intervencijama, od umirovljenika do roditelja koji imaju pravo na dječji doplatak, pa do svih ostalih, do branitelja, će rado pristajati na to da ovo bude u dio neke predborne kampanje. Kaže, kamo sreću da je svaki da svako da sreće, godine tako izbori. Je. Međutim, ovo traje nekoliko godina, to treba pošteno kazati. Par godina ova vlada ima politiku socijalne kohezije, to je prilično pristojan izraz. Ima problema jako puno i socijalnih razlika velikih, ali u ovom trenutku nitko koji je imalo realno želi sagledati stvari ne može ovaj potez Hrvatske vlade ne pozdraviti. Nešto bih dodao na ove rasprave oko cijene energenata. Naime, nafta je ovih dana pojeftinila, ne ovih dana, ovih tjedana, znatno pojeftinila i kreće se oko $80 po barelu. Na američkoj burzi čak je nešto ispod. Danas je nešto opet malo skočila, ali ona je tu negdje oko $80. Dakle, jedna vrlo niska cijena nafte, s obzirom na kretanje u zadnje vrijeme. Američki dolar je pao znatno u odnosu na euro i svi ti pokazatelji bi trebali ići u prilog niskoj cijeni goriva. Međutim, mi opet ćemo od sutra plaćati... A mi kaskamo uvijek. Dva centa. Da, kaskamo kad je pojeftinjenje u pitanju, ali kad je poskupljenje, onda ne kaskamo. I onda kad opet se snize parametri koji određuju cijenu, onda cijena to baš ne prati, te niže parametre. Kao kad država smanji PDV na neku robu, ta roba baš ne pojeftini, ali si vlasnik strpa razliku u džep, a ne odnosi se to na nas, potrošače. Još jedna stvar mi je oko cijene energije nejasna. Naime, većinu električne energije mislim da mi sami sebi osiguravamo kao društvo, što od nuklearne elektrane. Ali uvozimo isto. Uvozimo mi dosta, ali imamo mi dosta i svoje energije. Mi imamo puno hidrocentrala, imamo nešto
termoelektranu nekakvu, imamo nekakve zelene izvore i tako. Ali mislim da je naša prednost što smo bogati vodotokovima i što imamo dosta hidrocentrala kojima se možemo osigurati popriličnu količinu energije i ona nije podložna kretanjima, promjenama cijene u svijetu. Ona nije podložna i goriva, njezina cijena. Njezina cijena ne bi trebala reagirati na odnose Rusije i Ukrajine, na prijetnje i tako dalje. Dakle, a opet se ravnamo prema cijeni električne energije na međunarodnoj burzi i onda govorimo koliko je energija skupa i kako mi moramo i kako mi imamo veliku žrtvu time što građanima osiguravamo jeftiniju energiju u odnosu na svjetsku cijenu. Da, ali mi je jeftinije proizvedemo kod kuće. Ja se sjećam kad sam u Iraku bio kao novinar, jednu reportažu sam pravio o životu vozača kamiona, pa sam s vozačem Panonije bio 15 dana na putu i u Iraku smo bili. Ono, mislim, super zanimljiva priča. Imao sam felton u Glasu Slavonije, mjesec dana, išlo svaki dan. U Iraku je nafta jeftinija od vode, naravno. Ima još primjera, onda, dakle Venezuela. Kad dođeš na granicu, kad ulaziš u Irak, onda ti carinik ima neki štap, opali par puta po rezervuaru, da vidiš sad što čuje i onda zabilježi koliko imaš goriva. To je pokazatelj. I onda kad se vraćaš, opet opali i otprilike vidi koliko si sad puniji nek što si bio i to ti nešto naplati, neku razliku u cijeni. Naravno, ako imaš bocu viskija ili štoka ili cigarete, onda će bolje čut što tebi odgovara. A loše... Inače, štap je vrlo pouzdana metoda mjerenja zapremine. To mi je bila asocijacija. Tamo je nafta, kad smo mi bili prije dosta godina, a ne vjerujem da je sad puno drugačije. Dobro, sad je bio rat, pa su Ameri ušli i tako dalje. Uglavnom, u tim zemljama bogatima naftom, nikome neće past na pamet da prodaje naftu po cijeni po kojoj se ona prodaje na američkoj ili londonskoj burzi. Nego je prodaje bud zašto jeftino. Pa i u Americi je nafta ekstremno jeftina. Zašto se oni ne pozivaju na stanje na burzi, kao što se mi pozivamo na stanje na burzi kad govorimo o cijeni električne energije, a proizvodimo je prilično jeftino. Eto, to mi je ovako jedna... Pa dobro, ja ne bih licitirao sa omjerima koliko mi imamo svoje struje ili nemamo. Uglavnom, ja znam da je, prema informacijama koje imam, da je HEP pod teškim, rekao bih, pritiskom zbog svega ovoga što čini vezano i za plin i za struju, i da praktički vlada ulaže velike napore da bi se održala ova cijena. Sad, ako mi proizvodimo sami svoju, najveći dio svojih potreba, dakle, i ta proizvodnja stoji i čitav taj sustav, infrastruktura, aparat, cijena i tako dalje, jer je HEP zadnji veliki sustav koji je ostao u hrvatskim rukama. Ja mislim da se ne možemo promatrati, može se, sve se može na takav način promatrati, ali ja mislim da i činjenica da HEP već dvije godine podnosi veliki financijski teret cijene koje mi imamo, da to također govori o, ja bih rekao, o vještini i naporima koje vlada ulaže da cijena plina i da cijena struje bude, ajmo reći, podnošiva. Nama je inače u Hrvatskoj u širokom sloju, dakle kućanstvima je i dan danas struja relativno ovoga skupa. Međutim, ako uspoređujemo sa cijenama Europske unije, ona je podnošiva, ona da se trpi, ajmo reći to na neki takav način i mislim dok god se, dakle ovo je sad navodno za godinu dana da bi ove mjere... Električna energija, pola godine, plin godinu dana. Čujte, to je jedan prilično lijep, jedan, da kažem, grace period u kome se može normalno rad funkcionirati gospodarstvo, a što je rekao danas predstavnik udruge poslodavaca, vidio sam, kaže, čujte da mi nemamo problema sa cijenama energenata, nama te mjere izvanredne ne bi trebale. Ali tako je i sa ostatkom građanstva, a i sa druge strane, zaključujem, sa tim ne bi posve isključio i utjecaj ukrajinsko-ruskog rata i krize na energent, ali to je sve na neki način pošemerilo. Mi nismo otok, kako nismo otok ni u kom smislu, pa ne možemo ni u tome. U ostalom, ne bilo dobro da se ponašamo kao otok, jer tada bi zasigurno dobivali i manja financijska sredstva iz tih fondova solidarnosti koje sada imamo od Europske unije. A i sada je došlo vrijeme kada možemo vidjeti koliko su nam vlasti bile snishodljive prema raspoloženju javnosti koja je bila opet opterećena predrasudama kada je, mislim, u vrijeme Vrdoljakova vođenja Ministarstva gospodarstva, kada su bile namjere
odnosno raspisana je koncesija, natječaj za bušenje u Jadranu, jer su se neke tvrtke javile kao zainteresirane za traženje nafte i plina. I to je bilo poprilično u medijima ta priča i jašila je vlada na tomu da postoje veliki izgledi, neka preliminarna ispitivanja su pokazala da postoje šanse da se pronađe nafta i plin u Jadranu. Međutim, digle su se nekakve platforme, što ekološke udruge, što narod, što nećemo mi, ne damo mi svoje Jadransko more da nam te platforme ne zagade i ne znam šta. Mislim, Albanija ima bušotine, Crna Gora ima bušotine, Italija ih ima ono more, ne znam za Sloveniju, onaj Piranski zaljev, mislim da tamo nema jedino. Ali svugdje oko nas su bušotine, a oko, ne znam, više stotina tankera prolazi tjedno Jadranskim morem i prevoze naftu vamo tamo. E sad, jedino Hrvatsko more ne treba imati bušotine. Pa mi imamo ovih par, pa onda izgubimo jedno. Imamo ovih par koje smo dali Italiji. Jedno. Da, jedno izgubimo i zaboravimo je dići sad na mora. Pa mi smo imali u porosti Gorana, imali smo, pa sam na tragu tog što govoriš, imali smo i problemi oko LNG-a, imali smo problemi oko naftovoda, generalno to se digne ekološke udruge, onda će otići u Trst ili zbog tih balastnih voda i tako dalje. Nisam stručan, znam u čemu se radilo, pa smo objašnjavali su mi ljudi, ništa, neće doći kod nas, pa će otići u Trst, pa će oni istovariti vodu koja će opet valovima ovoga doći do nas. Dakle, ta ravnoteža između ekološki održivog razvoja i nacionalnih interesa i gospodarskih, a to je uvijek, kako bih rekao, lila. Međutim, mi kod nas se politika često zna povući pred jačim pritiskom aktivizma, da, ali recimo u velikim zemljama to je, mislim, postoje ekološki pokreti vrlo snažni, vrlo jaki, čak ekološki pokret je postao po Europi više desni neka vrsta pokreta, dakle lokalnog nekog ovoga karaktera, kakav lokalnog ne mislim na male gradove ili male županije, nego na čitave regije. Međutim, ono kako mi danas smo uspjeli sa tim LNG-em, kako smo mi uspjeli riješiti ukapljeni plin, kako smo mi uspjeli preko HEP-a, koji je ostao u hrvatskim rukama, održati cijenu energenata podnošljivim. Mislim da možemo kada da imamo stabilan sustav u tom dijelu u Hrvatskoj. E sad, šta je se još moglo, ti si spomenuo si pravosuđe i tako dalje. Dakle, novaca nikad dosta. Uvijek je to određivanje prioriteta. Po mom dubokom uvjerenju u ovom trenutku, ako ćemo pošteno govoriti, i plaće u zdravstvu kod doktora i kod sudaca i tužitelja su plaće koje su nekoliko puta višlje od prosječnih plaća hrvatskog radništva i tako dalje. Čuva se ovih dana da uspoređuje s plaćom spremačice u Njemačkoj koja dobiva 1400 eura mjesečno za spremanje, a naši suci dobivaju, ne znam, 1200 eura ili 1300. A veće su. Ali uvijek možemo praviti usporedbe koje idu na ovu ili na onu stranu, ali mislim da generalna ocjena da sustav funkcionira dosta pristojno. 6 godina krize su u Europi, ne samo u Hrvatskoj. Unutar tih 6 godina, ja volim to uvijek istaknuti na jednom detalju. Mirovine su u Hrvatskoj redovne. Trebalo da ne budu redovne. Međutim, činjenica je da mi imamo veliki teret mirovina, da imamo gotovo jedan zaposlenje, gotovo je to. Da. Mislim da je to veliki uspjeh bilo koje da ove vlade ili neke druge da vodi Hrvatsku. Dobro, zaključimo ovu temu zapravo informacijom koju sam danas čuo. Hrvati nakon Mađara najjeftinije plaćaju plin u Europskoj uniji. Ne, nakon... plin. Da, nakon Mađara. Pa, znam da Mađari dolaze na naše crpke puniti. Samo pune naftu i, ali, i benzin, a za plin ne znam koliko je. Ali... Plin je jeftiniji samo u Mađarskoj nego kod nas. Kada se uzmu obzir kod nas jeftinije nego u Mađarskoj. Mi često znamo govoriti o radnim parametrima, o radnim standardima. Evo kao sada kad je Goran usporedio parametre čistačice u sudu njemačkom u odnosu na plaće naših sudaca. Ali možda je manje poznata činjenica koja bi možda bilo dobro istaknuti kad govorimo o nekim parametrima, to je da je hrvatska država, dakle hrvatski narod, najbogatiji narod po stambenom fondu.
Nema ni jednog naroda u Evropskoj uniji koji ima toliko stanova, kuća, nemaju svi. Da, ali govorimo o prosjeku, znate kako kod nas, čim se mladi uzmu, svako će da ima svoj krov nad glavom, da ima svoj stan, da ima svoje sve. I onda vi imate praktički situaciju da od obitelji koji ima dvoje djece i roditelje postoje 3 do 4 stambena objekta, dok ja sam u Njemačkoj godinama išao raditi preko ljeta kod pokojnog strica i oca, pokojnog, pa zna kako se tamo funkcionira. Tamo ogroman broj ljudi funkcionira od prvog do prvog u stanovima. Dakle, pristojno je visok standard, ali su oni u najmljenim kartonjerama, u najmljenim stanovima i tako dalje. Ali nema, nije, nego kod nas. Nemaju kulturu ali izgradnje kuća. To je recimo podiglo naše ljude u Australiji. Ja kad sam bio u Australiji, to je nevjerojatna priča. Tak, tamo je pitanje, rekao bih, da budeš dio društva hrvatske zajednice, da moraš imati svoju nekretninu, svoju kuću. Što kod Australaca nije, oni ti petkom idu na utrke konja, pasa, ne znam čega, sve ne. A naši ljudi, kad se mladi, recimo, vjenčaju, oni se svi skupe, novci koji se dobili svatovima, roditelji malo pomognu i krene, ja, tradicija, i krene se raditi. Prema tome, puno je parametara o kojima možemo govoriti ko šta ima, kako danas Dalmacija živi od turizma. Od 1000 apartmana koje mi imamo i praktički se realno se podiže standard. Ono gdje smo mi nazadni, to je ono što više nije Slavonija što nekad bila hraniteljica cijele Hrvatske i šire. To je ono što pred nama stoji jedan veliki izazov. Kada to postignemo, i onda mislim da će Hrvatska biti sasvim primjereno lijepo mjesto za život. Dobro, spomenuli ste iduće godine troje izbora na vidiku. Predizborni potez, da ili ne, u Saboru se našao zakon o trgovini, njegove izmjene koji uključuju zabranu rada nedjeljom. Pritom će se trgovcima omogućiti da odaberu valjda 16 nedjelja kroz godinu u kojima će raditi. Uz to radni tjedan ne smije biti duže od 90 radnih sati. Navodno, da već smo jednom razgovarali u studiju, ako se dobro sjećam, obojica ste bili protiv zabrane rada nedjeljom. Navodno, sada nešto političari koji se oglašavaju o ovoj temi kalkuliraju nekom brojkom od čak 80% građana koji podržavaju to. Ma, prvo, zabrane u gospodarskom sektoru nikad nisu dobre. Puno bi bilo bolje i ljudi bi bili zadovoljniji da im se ponudi 50% veći prihod ko će raditi taj dan, pa da se biraju da mogu ne raditi ako žele i da mogu raditi ako žele. A ne zabranjivati. Kad se politika petlja u gospodarstvu nekim zabranama, to nije dobra poruka. Osim toga, ovo nije zabrana rada nedjeljom, barem nekad su u pitanju zaposlenici. Ovo je zabrana rada određenim trgovačkim centrima nedjeljom. Dakle, odnosi se na centre, na pravne osobe, a ne na ljude. Ali ne samo na centre. Dakle, ako veliki centar ima 3 trgovine u Osijeku, na primjer, na 3 lokacije ima svoje poslovnice, onda će svake nedjelje ćemo mi moći kupiti u tom centru što želimo, a samo će centar 16 nedjelja jedan, 16 drugi, 16 treći neće raditi. Ali će dva uvijek raditi. Oprostite što sad upadam. Ono što je problem, što sam malo danas iščitavao o tome, problem su te male trgovinice. Problem su pekare, koje male trgovinice, pogotovo kvartovske, koje 20% svog prometa ostvaraju nedjeljom. Tako je, one upravo najviše zato što se ljudima nedjeljom ne da ići u trgovački centar, nego kupe na brzinu u kvartovskom dućanu. Njima je nedjelja najisplativiji dan, subota je nedjelja. I opet će nastradati oni najslabiji. Umjesto da im se omogući da rade kad hoće. A oni nemaju 3 prodajna mjesta kao što imaju veliki trgovački lanci. Da, i onda u tom jednom što ne prodaju, prodat će ova druga dva. Taj svoj dućan i gotovo. Iće se na benzinsku po kruhu. A tamo će to biti sve puno skuplje kao što je sad. Bar jedno 40-50% skuplja roba nego inače što možemo kupiti drugdje. Ja mislim da tu svakako treba napraviti određene pomake, određeno kreda. Dakle, sam izraz zabrana rada je loš izraz zabrana, ali mislim da učiniti sve da rad nedjelje mora biti neusporedivo bolje plaćen, to svakako. Dakle, ja sam jednom, kad sam bio gradonačelnik, tada je bilo to u domeni mojoj. Ja sam na Badnjak rekao da trgovački lanci ili to ne mogu raditi. Danas to više nije u domeni gradonačelnika. Dakle, ja sam godinama nailazio na djelatnice
koje su meni dolazile i zahvaljivale što se to radi. Dakle, treba znati da je u pravilu posao u trgovinama, tim velikim trgovačkim lancama su žene. Dakle, najvećim dijelom su žene koje praktički nemaju ni svetka, ni petka, ni nedjelje, ni ništa. Ja mislim da tu treba uvesti reda, ali ja ne bi da sad da ispanem veći katolik od pape ili nešto. Ja mislim da to treba urediti kako su uredile zemlje iz našeg srednjoeuropskog kruga. Kako je Austrija recimo uredila? Sad može biti da nešto radi. Ja sad ne znam točno neke definicije, ali znam vrlo dobro da neki trgovački, da neke u nekim zemljama, Njemačkoj ili Austriji, trgovački lanci njihovi ne rade nedjeljom, a u Hrvatskoj rade. Prema tome, ja bih da ujednačimo praksu i nadam se da vlada ide u tom pravcu. Da ide, a tu se postavlja drugo pitanje, kako ljeti raditi. Recimo, kad je turizam, turistička sezona, mislim da tu ima puno otvorenih pitanja koje treba urediti, ali je najelegantniji način rješavanja, ja bih rekao, traženja nekog kompromisa oko toga, da rad nedjeljom bude puno bolje plaćen, da ne kažem, ja sam ne znam sad u postocima i to i tako dalje, ali mislim da bi to trebalo, da bi se tu moglo dosta toga otkloniti. Ima ljudi koji bi htjeli raditi, ali treba omogućiti onima koji ne želi nedjeljom rad da ne mora raditi. A onaj ko hoće rad da mu se plati ovoga dvostruko ili 50% ili 100% i tako dalje. Taj zakon se gotovo isključivo odnosi na radnike, odnosno ne na radnike, nego na trgovačke centre. Na trgovačke centre. Nema tu čovjeka iza tih paragrafa, nego centar. Taj centar mora biti zatvoren 16 nedjelja u godini. Ne, smije biti otvoren. Otvoren smije biti 16. Smije biti otvoren 16. Onda sam pogrešno shvatio. A to je napravljeno, ja mislim, zbog sezone turističke. Da on bude, da budu po Dalmaciji, da budu otvoreni ti. Ja pretpostavljam da će tu biti neki interni dogovori među njima. Da, ali ko, veliki centara, ali kad će koji radi, da će se podijeliti. Postavili pitanje u Saboru. Ko jamči da u tom zatvorenom trgovačkom centru radnici neće biti angažirani, neki, ne svi, ne, na nekim poslovima unutar centra, na preslagivanju, na ne znam, arhiviranju, na izdvajanju ali robe koje prošlo. To se neće moći. Dobar dan za inventuru. Ako se nedjeljom ne radi, onda se nedjeljom ne radi. Mislim da bi to isto bilo zabranjeno. Međutim, ja bih povukao možda jednu paralelu. Interesantno je da je prijašnjih godina, tamo 90-ti, da su puno intenzivniji za nerad nedjeljom bila ljevica u Hrvatskoj. Danas je to se okrenulo. Dakle, ali danas mislim pa da je Radnička fronta da je reka da će podržati ovaj prijedlog zakona. Da. Mislim da tu treba napraviti reda. Koliko će mjeri to pridonijeti neke političke poene, to ćemo vidjeti. Zasigurno hoće. Zasigurno hoće, kod trgovkinja hoće 100% i to je u redu. Mislim da se sa time i predugo čekalo. E sad, kako će se riješiti pojedina ta otvorena pitanja o kojima smo mi tek dio dotaknuli, ali oni koji se bave biznisom i trgovinom, oni imaju milion pitanja koje će biti pred vladu postavljene. Ukoliko će mjeri oni na to odgovoriti, vidjet će. A što ćemo sa mnogima u drugim sektorima koji rade? Koje moraju raditi nedjeljom. Na kraju, zašto prodavači u trgovačkom centru i u malim dućanima ne smiju raditi, a na benzinskim crpkama moraju raditi. I tamo će prodavati ono što je malom vlasniku nekog kvartovskog dućana zabranjeno. Ovome neće biti zabranjeno. Oni će imati više posla, da. Da, o tome govorimo da se mora naći uravnotežena. To će biti teško, ali mislim da je ciljni udar je onemogućiti rad trgovačkih ovih lana, robnih kuća. Dakle, mislim da je to glavno. Tu se radi o desecima, da ne citiram brojkama, ne znam točno brojke, trgovkinja koje rade i subotom, i nedjeljom, i na Badnjak, i svaki dan. I mislim da tu treba napraviti reda i malo rasteretiti taj dio nacionalne populacije. Samo da otvorimo telefone na ove dvije teme, pa možete nastaviti s razgovorom. Da, time vlast podilazi crkvi i to je činjenica. Dobro, Goran, evo, samo da telefone da otvorim. 031-400-022, da kažem našim gledateljima, da mogu komentirati ovu našu... Ko ne zna pročitati sa ekrana. Prvu temu, a to je novi paket mjera vlade, i ovu drugu temu, zabrana rada, odnosno ograničavanja rada nedjeljom. Siguran sam da nas gledaju i inozemstvu, pa možda da nam se neko javi sa primjerima kako je to uređeno negdje vani. Čini mi se da već imamo i prvi telefon. Halo, dobra večer. Dobra večer. Dobra večer, izvolite. Imamo primjera, jako veliki broj. Krenimo od prve teme pomoći vlade. Mi umirovljenici ćemo upravo u to vrijeme dobiti razliku kvartalnog povećanja. Mm-hmm.
i to će nas pomaknuti iz jedne kategorije limitirane iznosom za toliko da će nam zakinut otprilike pa kvartalno za butru i za možda mobitel bunove. Ali ajde da to ću ja sa udrugama umirovljenika. Ajmo na energetiku. Kad mi navalimo na e-automobile, napredni će već voziti na vodik. I opet se vraćamo na izvore pitke vode i tako okolo, ali ne moramo ići toliko napredno, jer dok mi dođemo do vodika, napredniji će već imati teleportiranje, ali to je već SF. Mi premalo koristimo naše resurse. Počev od termalnih voda za grijanje, za dizalice topline u građevini, ali to nije bila tema, nego je bila tema energetika, bioplin, puno neiskorištenog potencijala, pa čak i vožnja na korišteno ulje. Evo imamo veliku tvornicu grickalica, neću reklamirati, taj čovjek valjda ne mora kupiti decilitar goriva ako prilagodi motor i mnogi okolo. I sad vraćamo se na rad nedjeljom. Treba ljudima dati da imaju slobodno vrijeme, ali treba i dati svima koji što zatrebaju taj dan, jer i oni inače rade danonoćno priliku da si nabave neophodno. A to sam još u vrijeme pandemije predlagala. Postavite nekoliko u kvartu, po kvartovima, pardon, automata. Ko treba taj dan? Kruh, mlijeko, nešto jako neophodno, da sad ne nabrajam. Fino se to napuni u subotu, ljudi si to nabave, tad im odgovara. Pogotovo bi to na kolodvoru trebalo imati, aerodromu i takvim punktovima. I svi zadovoljni. Eto, dogovor kuću gradi, pa dogovorimo se barem o nečem. Živi bili. Hvala lijepo na konstruktivnom pozivu. Da, oni, bili su oni mljekomati, pa to nikad nije zaživjelo. Znale su ih, male mljekare su ih znale postavljati, nikad to nije zaživjelo. Narod nije imao naviku jednostavno. Prihode, da. Da. Šteta. Mislim da je žito imalo i da je 100 litara dnevno prodavala. Da, šteta. Ja mislim da će ovo, ovo je jedna rečenica, da će biti jasno puno poteškoća oko ovoga, ali da će se ljudi s vremenom privići i organizirat će se zasigurno. Ja vjerujem da će se čak lance među sobom dogovoriti. Halo, dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Poštovanje, izvolite. A čujte, svaka pomoć dobro dođe, jer previše smo sirotnja, pa onda je, kad čovjek udao žburek i jogurt, on je sretan. A sad da li smo zaslužili više? A valjda jesmo. Danas je naša vlada, Milorad Pupovac, naša vlast, rekao da imaju nekakve mjere, ali se siromaštvo u Hrvatskoj povećava. E je, gledam, evo, recimo iz Broda vamo, a pučka kuhinja, problem je dobit, moraš krenuti u rat protiv države da bi dobio pučku, koja je, jelo je nikako, često i baci će u uke, ali ne možeš ni to dobiti. Rad nedeljom, ja sam u Jugoslaviji završio trgovačku školu, nedlja se ne radi, subota do 13, tako Tito, valjda, ne znam ja, komunjara odredio. A u red važi, ajde, mi smo kapitalistička država, nema ništa socijalno, narodno, ali subotom i nedeljom nek radi sud i pošta i mirovinski fond i gradska uprava i županija i sabor. Trgovački lanac u mom mjestu sigurno je u vašem, nećemo reći ime jer odim često, od 6 ujutru do 23 navečer i subota i nedelja. Kažem opet, ona komunjara Tito, ja sam završio trgovačku u Jugoslaviji, nedeljom ne da rad, subotom do 13. Pa da i ostale državne službe, ne znam, ina kod mene radi 24 sata, nema nikakvog Božića, ni Uskrsa, ni ništa. Hvala, hvala. Nešto ste počeli bili? Mislim, nema se to što reći. To... Fako ima svoje gledanje, stajalište, ali da treba napraviti u tom dijelu gospodarstva reda. Mislim da se dugo i čekalo. Možda rečenica kad je Goran rekao da se podilati crkvi. Ja mislim da ova vlada
ako maknemo Pupovca, ne, ova vlada HDZ-ova, oni su, ako ništa deklarativno, su demokršćani. Dakle, oni su predugo čekali sa ovakvim mjerama. Dakle, to ne mora biti nužno da oni podilaze crkvi, nego da jednostavno ispunjavaju dio svog programa koji su oni već imali. U više izbora do sada je bio program nerad nedjeljom. Evo, sada su krenuli u realizaciju, pa bolje igad nego nikad. Hvala, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ma evo, pozdravljam vas i gospodu u studiju. Hvala. Dragi su mi oba dva. Ali trebaju govoriti realno, ovaj gospodin desničar, ovaj ljevičar i to. Ali mora gledati realno na stvari. Sad ću vam nešto kazati. Pa ljudi, ta gospoda su bili u Austriji, u Švicarskoj. Pa tamo niko nedjeljom ne radi. Po čemu je problem? A naši novinari, kad je ono bilo, kad nisu radili nedjeljom, išli su kako neko traži kruh. Pa čekajte, pogledaj u subotu dva puta kruh, pa jedi malo, pa ne mora biti sliški kruh, pa napravi kruh kući. Po čemu je problem? Pa naša Što se sad dogodilo? Ne znam. Pa ne, stoji ovo stajalište je u redu. Dakle, može se urediti nerad nedjeljom, ali što je Goran kaže, postoje službe koje moraju raditi. I mora raditi vatrogasci, moraju raditi liječnici. Hitna služba, žurna. Na kraju i časne sestre i svećenice rade nedjeljom. Rade nedjeljom. Premda je Bog odredio nedjelju kao neradnu, ali eto, njegovi ga... njegovi ga izdaju na neki način, ali to je zbog dan navike. To je dan za Boga, nije da, to izdaja. To je zbog navike, to je dan za molitvu, za druženje, crkvi, za gapu, za tako dalje. Hvala, dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pa ovako, moja supruga radi kod privatnika već 20 i više godina i mislim da to sad nema više smisla. Treba da se radi nedjeljom ko hoće i stvarno, mislim, uvozit će se sve više radne snage i to sve. Šta znači to sad? 4 mjeseca da radi, da ne radi. Pustite ljude da rade. Koliko nas ima sad? Pa vidite vi šta država traja. Pa vidite vi koliko tu novaca u državi ima. Pa zna gospodin Đapić. Pouzeli su od ovih privatnika koliko ti milijarda sad daju sad. Treba pustiti da se radi, da se radi koliko god treba da se radi. Pa evo, pođite sad do 23, do 0,2, do 0,5. Kakvog sad to ima smisla? Posle 30 godina vi sad uvodite 4 mjeseca da se ne radi, da se radi, da mislim da treba da se ostane i da se radi. Ima 3 mise, ko hoće ići na misu, radnika će sve više se uvoziti i svi će, kogod želi može raditi. I da je to sad promašena tema. Ma i oko tog smo se složili da zabrana sama po sebi u gospodarstvu ne zvuči dobro i ako neko želi raditi, zašto mu to zabraniti? Ali ja mislim da nije dobar stav. Ovo je, kaže, nakon 30 godina kasno je za jednu generaciju trgovaca koji su radili evo sad do pred mirovinu, međutim dolaze i novi. A možda će nekome baš trebati novci. Da, ne, ali... U nedjelju koje je bolje plaća, onda se treba obrigiti. Definira da se ne može, da mora ima čovjek pravo na ne raditi nedjeljom. Da ima pravo ne raditi nedjeljom i da zato ne može biti sankcioniran, da ne može biti ni kinjen ili zbog toga da ga ne bi gazda. Da. Uvijek je gazda. A ne nametati strogo zabranu. A onda ako neko hoće raditi, da mu se plati ovoga više ili kak se dogovori. Ali ne bi se smjelo, mora biti mogućnost da jedna majka ili ima pravo isto nedjeljni ručak skuhati i biti sa svojim obiteljima. Halo, dobro večer. Ili možda da je suprug skuha ručak, pa ona da bude... Pa možda i on radi negdje, da, pa isto. Da budemo baš korektni do kraja. Evo, pustit ćemo još jedan poziv, pa bih zamolio režiju da makne naš broj telefona. Još jednom ćemo otvoriti telefone pred kraj emisije. Halo, dobro večer. Halo, čujemo vas. Halo. Izvolite. Dobro večer. Dobro večer. Nisam mislio da sam ja uključen, evo, jeste, izvolite. Voditelju i gospodinu Đapiću i gospodinu Klauderu. Hvala. Ovdje jedan bača iz Otoka. Pa gledajte... Slažem se što su rekli, mislim, iskusniji ste i sve. Nisam toliko pratio to što se dešavalo, ali šta će se desiti? Ja mislim da ćemo mi imati previše benzinski pumpi. Jer vi danas u benzinskoj pumpi imate trgovinu mješovite robe. Po paprenim cijenama. Da, i da će ostati... Da će primarno biti ta roba već ono osnovno, kako naziv kaže, benzinska pumpa. I još nešto,
Mislim, moramo uvažiti, a bio sam na drugoj mreži, gospodin Đapić je nešto rekao i dobro je rekao, mi smo turistička zemlja i mi moramo paziti koliko mi, koliko dobivamo petinu i malo više BDP-a punimo od turizma. Mislim, ja ne bi zabranjivo, ali bi uveo strogo, jer gospodin Đapić, ne znam ko je sad od gostiju rekao, uvačio sam to, da slobodno da se ide inspekcija i da radnik odlučuje hoće li raditi nedjeljom ili neće. I da skratim, šta će biti sa ovim pokretnim trgovinama? Jer ja sam vidio, kad idem za Osijek, znate vi to, to će se pojaviti, a to je jedno vrijeme bilo. I šta sad jedan lanac kad kupi 100 kombija, recimo, i on krene... Da li razumijete što želim reći? Razumijemo. Hvala vam lijepo na pozivu. Ne, ali ja mislim da ako bude zabrana, bit će zabrana. Dakle, pitanje koja je razina vladine odluke odlučnosti da ide u taj projekat. Dakle, ono čim se pošlo govoriti o nekih 16 nedjelja u kojima bi se moglo raditi, meni je to određena vrsta relativiziranja koja pragmatično može biti opravdana, ali mi dok god ne vidimo na kraju zakon koji će doći ovoga ispred i dok ne vidimo šta će to u praksi biti, mi možemo jako puno razgovarati, možemo spekulirati, ali sam ja uvijek stava da kako god treba štititi gospodarstvo, treba štititi interese poslodavaca, mora se štititi interese djelatnika, radnika. Kako danas više ne možemo govoriti o radništvu u nekadašnjem poimanju, danas mnogo ljudi radi od kuće. Ali kada govorimo o radništvu, treba omogućiti, govorimo o trgovinama, o pravilu trgovinama, treba omogućiti onome ko nedjeljom ne želi raditi, da ne mora raditi, da zato ne bude sankcioniran ni po kakvom osnovu, a onaj ko želi rad da mu bude ta nedjelja bolje plaćena. Pod uvjetom da se satnica vodi uredno i pošteno, ovo praktički znači da će plaća biti manje, je li tako? Za zaposlenike. Pa, pretpostavimo da će biti manji prihod, jer nedjelja je ipak bila poprilično veričetan dan za trgovce. Ali ima isti primjera, Gorane, da su po 200 dana da su žene radile u komadu. A i to isto, mislim. Dobro, to ima smisla. Ako nemate red, onda imate ekstremne situacije. Ne vjerujem da će se plaće smanjiti, dobit će se možda smanjiti, ali plaće ne vjerujem da će ići na niže. Uvijek je kod nas problem tog ekstra dobiti. Ta dobit pohlepa. A kod nas smanje reći nego što se ono, plaća nije fiksna, već se određuje po satnici, odnosno točno onako kako je osoba radila u mjesecu. Čovjek je malo prije rekao da ne radi ništa. Da. Evo, nisam znao taj podatak. Pa dakle, Švicarskoj su plaće izvanredne, doduše to je država skupa, ali su plaće u Švicarskoj pojam. Oni čak ne žele ući u Europsku. To se ne možemo, kao što se ne možemo ni sa Njemcima uspoređivati. Dobro, ali ne mogu se ni neki drugi s nama uspoređivati. Prema tome, mi imamo svoju specifičnost i moramo se prilagoditi onome što mi realno možemo. Ajmo dalje. Prošlog tjedna najočekivaniji gost u Saboru bio predsjednik Vrhovnog suda, Radovan Dobronić, koji je, eto gle čuda, opet pred polupraznom sabornicom podnio svoje prvogodišnje izvješće o stanju sudbene vlasti. Jedna od tema, sada ona nekako koje su najzanimljivije javnosti, bile su ponovne izmjene zakona o kaznenom postupku koji se od 2008. mijenjao ni manje ni više nego 14 puta, a mogao bi i 15, jer vladajući žele stati na kraj curenju informacija iz tajnih istraga. A zakon o parničnom postupku se od 1991. mijenjao 19 puta. A to su temeljni zakoni. To a nisu... kaže isti taj Dobronić zakoni. Da bi bilo dobro da jedan takav zakon bude onako barem 10 godina da ga se ne dira. A kod nas su 2008. 14. I to na neki način jamči pravnu sigurnost. Svjesni smo da bez pravne sigurnosti nema nijedno područje društveno ne funkcionira kako bi trebalo. Međutim, ovaj podatak je indikativan da je on govorio, ne znam, je li bilo 30 zastupnika u Saboru možda? Ma, strašno. To opet govori o onoj temi koja se među nama pojavi s vremena na vrijeme. Nije bio ni petak, bio utorak. Da, o nefunkcioniranju institucija. Dakle, naše institucije nisu ono što bi trebale biti. Prvo, nisu samostalne, drugo, često nisu ni profesionalne, povode se za nekakvim interesima volje političke elite, a ne za pravilima struke i nisu samostalne. To se najbolje upravo na Saboru vidi. Naime, u zemlji u kojoj je Sabor, odnosno parlament državni, uistinu ono što bi trebao biti
po prirodi stvari i po našem ustavu. Dakle, Sabor bi trebao kontrolirati vladu. Znamo da kod nas ne vlada, nego predsjednik vlade kontrolira i vladu i Sabor. Mislim, na to se stvarno nema šta reći. A Sabor bi trebao biti taj koji će kontrolirati vladu, pred kojim će predsjednik vlade drhtat kad dođe na podnošenje izvještaja. A on ne odgovara, on se da luksus da ne odgovori na pitanja koja su mu neugodna, nego napada one koje su pitali. Dakle, Sabor je institucija koja je ispranog mozga, lobotomirana, ne znam kako bih rekao. Pa dolazak predsjednika Vrhovnog suda u situaciju u kojoj je pravosuđe na ovako niskim granama, zadnje izvješće povjerenja u pravosuđu govori da Hrvati imaju najmanje povjerenje u svoje pravosuđe u Evropskoj uniji. Dakle, kad dolazi prvi čovjek pravosuđa u parlament, pa to bi trebalo biti nešto posebno zanimljivo za sve zastupnike. Trebali bi se gurati tko će prije doći u saborske klupe, a ne tako otići baš ih briga šta će on govoriti. Na kraju, ne bi čovjek ni došao u Sabor da oporba nije skupila dovoljno potpisa. E sad, možda sam taj broj pomiješao sa brojem onih koji su bili u Saboru, ali 30 potpisa su prikupili da bi Dobronić došao, jer su ti izvještaji već neko vrijeme stali u ladici. Ostali bi stati i dalje da ga oporba nije dovela u Sabor. Ali sad, ili bilo 30 ili manje ili više, nema veze, ali bilo ih je premalo u svakom slučaju. Zato što Sabor nema ni približno ono značenje, onu važnost koju bi trebao imati, na koju smo bili ponosni, na njegov kontinuitet nekakve državnosti kroz stoljeća. Uvijek je neki taj Sabor naš postojao i sad smo ga obezglavili i on je sad samo ljuštura i čista forma u kojoj parlament bi inače trebao biti mjesto gdje se govori. Kod nas se zastupnici moraju dovijati na razne načine kako bi došli do riječi i rekli ono što žele reći, a što bi trebalo biti normalno u životu parlamenta, pa moraju kršiti poslovnik, pozivati se na, ne znam, kršenje poslovnika da bi dobili riječ i nekome odgovorili. Dakle, sve je učinjeno tako da se ne samo Sabor, nego i druge institucije obezglave, i mislim da je taj kontekst jako važan kad budemo sad procjenjivali što je Dobronić govorio i na što je ukazivao. Samo još jedan bitan detalj, pa ću onda nakon Ante opet nastaviti konkretno, možda sa analizom onoga što je on rekao, da je to prvi predsjednik Vrhovnog suda koji je došao govoriti ono što misli, a ne ono što misli da bi se željelo od njega čuti. Dakle, on je, usudio bi se reći, prvi politički neovisni predsjednik Vrhovnog suda Republike Hrvatske. Ne misli svi tako. Hrvoje Zekanović prvi. Ma ne, dakle... Evo, Jan to izgleda. Dakle... Dobro, Zekanović mi nije neki standard ovoga, ali ono, dakle, mi kad govorimo o poziciji predsjednika Vrhovnog suda, prvo trebamo se prisjetiti kako je on došao na tu funkciju. Dakle, to je bilo nakon dramatičnih sukoba između vlade i predsjednika države. I usudio bi se i ustvrdi da je to bio čak neka vrsta iznuđenog poteza gdje je Plenković na kraju popustio i napravio veliki ustupak Milanoviću da izabere aktualnog predsjednika Vrhovnog suda, da ga se potvrdi, da ga se izabere i tako dalje. Ali nikad se nije zaboravila činjenica koji su njegovi bili stavovi oko Lex Perkovića i još neke druge elemente. Prema tome, to je napravljen jedan dobar, jedan snažni ustupak, nije javna tajna da vladajuća većina, odnosno HDZ, nije s njim zadovoljan. To je savršeno jasno. A to mu je preporuka da bude ovdje. Da, tim više što je se on i u svojim obraćanju, kad su ga i pitali zastupnici, je se i suprotstavio, ako mogu tako kazati, i najavi ideji izmjena zakona prema kojoj bi se pokušalo spriječiti curenje informacija ovoga u javnost. Ja mislim da njegovo nije bilo da on izražava nezadovoljstvo oko toga, jer je Sabor taj koji usvaja zakone, a on treba voditi brigu o tome da se ti zakoni provode. Ajmo reći da ima pravo reći šta hoće, pa onda neka je ovoga na takav način kazao. Ta neslaganje između sudbene vlasti ili vrha sudbene vlasti i
i parlamenta nije samo hrvatski specifikum. Mi smo svjedoci da je upravo u Izraelu, dakle zemlji koje ne možemo govoriti da nije iznimno razvijena demokracija, vrlo dobro država organizirana, u elementima gdje bio bi sretan da smo mi tako organizirani, u kojoj parlament izraelski ide sa izmjenom zakona prema kojem bi imao pravo intervencije na pojedine odluke Vrhovnog suda. Dakle, tu je sad... I ukinutih. Tu je, dakle, čak sad došlo do situacije te priče o... Nema više trodiobe vlasti. Tako dalje. Međutim, i ta trodioba vlasti, onako kako je mi pojmamo, kako smo još mi učili kao studenti, tako dalje, ona je sve više i više, ona nije, kako bih rekao, održiva, zato što je, recimo, u Hrvatskoj pozicija državnog odvjetništva, oni su nad vlast. I logično je, dakle, oni svi strepe, oni su strah i trepe. Državno odvjetništvo koje je preuzelo i prerogative svoje dobno istražnog suca koji je praktički, nema ga više tako. Dakle, sve vodi istragu, izvodi dokaze državno odvjetništvo i dolazimo u poziciju da ne trebamo se previše iznenaditi ako dođe i u Hrvatskoj ta situacija da će se pretrest, tako dobar izraz ili tražit će se izmjene zakona i o državnom odvjetništvu, kao što se nije nemoguće da se ide na tragu i ovoga što se traži u Izraelu. Možda ne u takvoj nekoj formi, ali očito da taj jaz koji se sve više pokazuje između aktualne vlade, koja će realno možda opet dobiti izbore, jel tako dalje, da oni neće sebi vjerojatno dopustiti tu vrstu pritiska koji u ovom trenutku imaju od državnog odvjetništva i od sudova. Imaš javne prosvjede u Izraelu. I velike, ali treba znati da velike prosvjede ima. Čak 200.000 ljudi na ono bilo u Tel Avivu. Znaš se koja je to politička svijest tog naroda, da oni prosvjeduju zbog namjere nečije. Zbog namjere, ali... To se u Hrvatskoj još 100 godina neće dogoditi. Ali moja procjena šta će biti u Izraelu je da će doći do izmjena možda ne tako radikalnih kako ovi očekuju, kako Netanjahu ovoga želi napraviti. Netanjahu se želi iščupati, pa to je jasno. Jer je on u poziciji gdje suočen s ozbiljnim optužbama za korupciju. Ali je u naravi svake vlasti. U naravi je svake vlasti. Da jedna drugu kontrolira. Međutim, ali ono što je fakat činjenica, najveća činjenica je da vlast proizlazi iz parlamenta. Dakle, da onaj ko donosi zakone, ta je prava vlast. I onog momenta kada se i parlamenti po Evropi, po svijetu ili kongresi, šta ja znam, i u Hrvatskoj, kada se, što govori Goran, da naš sabor danas nije na toj razini, ali kada se Hrvatski državni sabor osvijesti koja je njegova moć i snaga, tada je moguće su brojne promjene brojnih zakona kako bi se sabor pozicionirao na ulogu koju treba ovoga imati, a ne da sad neko koji je došao u poziciju da to što je imenovan za pomoćnika državnog odvjetnika, da se može igrati sa ljudskim sudbinama. Mi smo imali cijeli niz sudova, primjera, koje su propali, ljudske su karijere uništene i o tome možemo razgovarati. Kad govorimo o stanju u pravosuđu, trebamo govoriti ne samo o sporim postupcima, nego i o nekima koji... Nego i žrtvama hrvatskog pravosuđa. To je dobar izraz, bravo. Pomogli ste mi, da. Ima bih tu malo zakomentirati. Imali smo te žrtve hrvatskog pravosuđa ili konkretnije državnog odvjetništva uglavnom u slučajima kad se državno odvjetništvo htjelo dodvoriti nekomu koje je na najvišoj političkoj moći. E onda je državno odvjetništvo željelo biti produžena ruka politike pa je uništilo neke ljude koji su na kraju proglašeni nedužnima, nevinima i oslobođeni svake odgovornosti pred sudovima, ali naravno su im životi upropašteni. Poput Heraka, oni 4 godine valjda dobiju prvo. Čovjek je rekao da neće ni tužiti državu, niti tražiti odštetu, što Polančec je rekao da hoće i on je tužio državu. Tu je neriješen slučaj Glavaša, pazi, tu i njega imamo koji je formalno slobodan čovjek i ako, znam sad kad se dogodi da on bude, ako bude oslobođen, šta će on tražiti? Pazite, dakle, mi predugo traju kao ti procesi, ti takozvani, ti strateški procesi. To su spektakularni. Nisam baš našao dobar primjer. Ja mislim da jesam, ali tu su spektakularna uhićenja. Tu su uhićenja i suđenja, koja su na kraju prilično neslavno su završila. Ona zagrebačka zločinačka organizacija, sjećam se. Onda ne može se dogoditi, pa to je čak rekao i Dobrović, ali se Dobrović zove Radovan Dobronić. Dobranić. On je čak i on rekao da nije baš
lijepo vidjeti da kamere snimaju uhićenja, znači padi, dakle, ljude u pidžamama vode vezane. To je ta poveznica između državnog odvjetništva i medija i dilanje tih informacija. Ni u jednom trenutku se nije govorilo da bi novinari bili proganjani zbog toga što bi oni nešto objavili, nego oni koji su njima dostavili za novce. Za novce im dostavili ovoga informacije. Novinarci 100 godina, znaš kako to funkcionira. Čak ne ide ni na novce, nego su to unutarnji sukobi neki, onda jedan drugom podmeću. Idu i novci, idu i novci. Dobro, uvijek, reketa je bilo na milion načina. Aj, papa plaćalo se po stotine tisuća maraka se plaćale, pojedinim tjednicima se plaćali reket da ne objave jedan pasus. Jedan pasus, da se taj izbaci pasus, onda po 300 tisuća maraka. Ja znam da je dan takav primjer, ali bilo pa prošlo. Jeste li prijavili? Ne, ja sam to čuo, znam da je to realno, da je to se ovoga dogodilo, ali reket postoji u medijima. I sad ako mi govorimo o tome da reketa u medijima nema, onda nismo objektivni, nismo realni. Pa reketa ima svugdje. Ima. To su zloporabe medija, to nisu novinari, to su poduzetnici, pohlepni koji su se uvukli u medije. Ali Gorane, znamo, obojica znamo, da je svaki medij neko je vlasnik. Da, taj vlasnik ima zahtjeve za nekom uredničkom, uređivačkom politikom, nekom minimalnom koji je. Iako to onda uvijek se novinari bore u odnosu na vlasnika, u koliko će mjeri on imati svoj manevarski prostor. Ovo je rijetka televizija u kojoj imate prilično pristojan prostor i lijevog i desnog političkog spektra, ali imate puno medija u kojima nema šanse da se dogodi da neka politička opcija se pojavi kad govorimo o informativnim tim situacijama. Prema tome, jasna je stvar da je HDZ-u dogorilo do noktiju kad se odlučio takvu izmjenu zakona. HDZ-u, nego Plenkoviću. Ba dobro, i Plenkoviću i HDZ, on je HDZ. Dakle, ajmo reći da je on HDZ. Odlično, slažem se s tobom, apsolutno ovaj put. Dakle, on predstavlja HDZ, on ga zastupa, ima apsolutnu potporu u najvećoj mjeri. Da. Prema tome, ako je on odlučio ići prema tome, taj zakon će 100% ići ovoga u proceduru i ja mislim da je to dobro, jer stvarno treba, brate, dati šansu i onima koji su osumnjičeni, koji su optuženi, da njima se održi suđenje u medijsko prije nego što dođu uopće u sudnicu. Budimo realni, to je tako. Da, dakle, mi smo recimo već osuđene Žalacka i Rimac, šta će uopće biti? Isto Dobronić kritizirao, apelirao na novinare da ne iznose u medijima stavove kao pitanje, da su neki ljudi već presuđeni. Jer je pitanje kvalitete tih svega toga kad se to pojavi. Šta uopće znači to, kaže, imaju milion ne znam poruka. Pitanje je kolika je vrijednost i tere dokaza kad se to počne možda dio po dio čistiti, ne znam što sve ne. Prema tome, to treba pustiti pravosuđu u puno većoj tišini. Već je dosta da su ljudi u javnosti iskompromitirani. Oni su svi praktički dali ostavke da ne bi bili u pritvoru, da bi mogli ovoga izaći sa svojih funkcija itd. Prema tome, ja mislim da stanje u pravosuđu stvarno nije dobro, ali nerijetko imamo drugačije stajalište zbog čega nije stanje u medijima dobro. Iako su neke stvari slažemo. O čemu govoriš sad? Stanje u pravosuđu. Aha, rekao si medijima. U pravosuđu. U medijima isto nije. Nigdje stanje baš nije dobro. Ali u pravosuđu je, kažem, ne može se dopustiti da se vodi proces protiv ljudi dok on nije ni započeo. To je nešto što je stvarno nezamislivo. Dakle, ispada kad neko kapitalac ostreljen, kad neko ugledan bio, neko poznat, pa dobitnik zlatne kune, pa ne znam čega sve ne, strpa ga u zatvor. Dakle, prvo što mora napraviti, to je unutar 30 dana da se mora povući sa svih svojih funkcija da bi otklonio jedan uvjet pod kojim je ovoga u pritvoru. Onda ko će ispitati svjedoke? Pa onda to je masakriranje ljudi je bivavalo, pred našim očima se to događalo i ja sam tome protivim. Ja mislim da ovo što je vlada krenula u izmjenu zakona o vezano za curenje informacija, da to nije dovoljno, da vlada mora krenuti, mislim da mora uskratiti ovlasti državnom odvjetništvu, da je to temelj, vratiti snagu istražnim sucima koji su drugačije odlučivali da li će neko biti u pritvoru, neće. Oni sad odlučuju hoće li neko biti u pritvoru. Da, ali strahovi su zavladali. Dakle, danas vidi, ja ne znam za primjer. Da, na predlog državnog odvjetnika koji se uvijek usvoji. Ja ne znam je li se dogodilo, možda bi da ima neki primjera, ali u doba komunizma, pazi, u doba komunizma istražni sudac je bio kralj kad mu se privede čovjek. Dakle, on je bio taj ne odvjetnik državni, nego istražni sudac je bio taj koji će odlučiti hoće li pritvor odrediti ili neće odrediti pritvor. Velika je stvar kad nekom odredite pritvor. To je, vidi, lišavate ga. Kad strahovi zavladaju u pravosuđu, onda
se društvo mora jako zamisliti. I oni koji vladaju tim društvom. Vlada, dakle, neću otvarati, jer tema je predugačka. Kaži mi, gdje nema strahova? Zar u medijima nema strahova? Hoće šta napisati, šta će ti reći vlasnik, šta će ti reći urednik? Jesi možda... Pa ima. Jesi li se zamirio nekom financijeru tog medija, ako si nešto objavio što nije u njegovom interesu? Od oglašivača, da. Da, jesi li se zamirio političkoj moći? To više sad nije aktualno kao 90-ih. Onda je to bilo puno važnije da se ne zamiriš moćnom političaru. Sad su političari malo pali. Sad je lova važna da se ne zamiriš nekom tajkunu koji posredno ili neposredno financira mediji. Dakle, novinari su u strahu. Pravosudni djelatnici su u strahu. Suci, svi se... Mislim, kako je to društvo u kojemu se svi boje? Na kraju, ono ključno pitanje, pa kakvi su to ljudi koji se boje radi svoj posao kako treba? Ok, ako želiš biti dosljedan, želi biti principijelan pravilima svog posla, onda moraš ponekad podnijeti određene žrtve. I na to moraš pristati ako se time želiš baviti. Koliko puta su političari rekli, mi smo svjesni da smo izloženi javnoj kritici i pred sudovima je prag tolerancije koji mi moramo pokazati puno viši nego što evo, je prag tolerancije običnog čovjeka. Evo, i na uvrede, i na klevet, i na sve. Ti moraš tolerirati jer si javna osoba. Samo jedan primjer, pa ću zaključiti evo, ako ima ona šta dalje ne govori. Jedan primjer, evo sad je opet sud je otklonio mogućnost zahtjev braće Mamića da se sud, da se vrati suđenje u Zagreb gdje je njihov bio domicil, recimo, jel. Nego ostaje u Osijeku nakon svih problema koje smo imali sa Osječkim sudom. Da li to znači da je kompletno promišljanje hrvatskog pravosuđa da sudovi u Zagrebu, dakle županijski sud u Zagrebu, ne može osigurati pošteno suđenje jednom čovjeku ili ovoga dvojici ljudi. Nego opće to nije hrvatski izraz, izmještivanje. Dakle, to prebacivanje sudova. Da, promjena delegacije. Promjena delegacije, pa onda je nedam Norac suđen u Rijeci, ovaj je suđen u Osijeku, neko negdje i tako dalje. Ja mislim da je temelj od toga, treba početi toga da se sudovanje vrši u nadležnim sudovima ako postoje dato uvjeti. Uvjeti za suđenje u Zagrebu postoje ali za svakoga. Ali ne možeš reći da Mamić nije imao utjecaj na mnoge zagrebačke suce kao što je Glavaš nije imao utjecaj na mnoge osječke suce. Po meni je svaki od tih predmeta opravdano delegiran na drugi sud. Jer ljudi koji su imali političku moć poput ovoga u Osijeku ili financijsku moć poput onoga u Zagrebu i koji su sa sucima bili u kontaktu desetljećima i s njima išli na večere, pili kave, slavili. Pa ne možeš poslati, ne znam... Ali on je imao i s ovima ovdje, Mamić, ako pratimo to se događalo, tako ja sad neću napadati osječke suce. Ali je taj sud očišćen od takvih s kojima je on imao. Imao je taj odnos upravo zato što je htio utjecati na presudu njihovu. I uspio... Ne, ali to je kod njega legitimnog. Dakle, kod optuženika, pa to znaš pravnici, legitimno je da radi sve da sebe pomogne, da sebe spasi. Ali sad, zbog toga smatra da kompletan županijski sud u Zagrebu ne može osigurati sudsko vijeće koje bi moglo dati jedno realno i pošteno suđenje. Ovdje ovi smatraju, ovdje ja mogu tretirati na način da ovi koji su ovdje sad opet ostali, da oni jednostavno imaju zadatak da njih osude. Pazite, mislim, jer stvorena je klima da se ne smije razmišljati tome, jer su oni osuđeni ovoga, pustimo ono što su presuđeni. Čekaj, ali zato postoji provjera na Vrhovnom sudu, pa će opet Vrhovni sud reći li to što ima ili nešto ima. Najveći paradoks je u tomu što je ovaj sudac Krušlin uzeo novce, navodno, od Zdravka Mamića, jeli? I ne znam, i sad koji je vratio kad je skužio da je to preopasno i tako dalje. I opet ga je na kraju osudio i to na kaznu na koju Vrhovni sud nije imao nikakve primjedbe. Vrhovni sud je rekao da je kazna u redu, suđenje u redu, a on je morao otići zato što se neprimjereno ponašao, što je primao novac i što to nije u skladu sa moralnim kodeksom sudaca i tako dalje. Ali činjenica da Mamić nije kupio presudu od njega. On ga je samo korumpirao, ali ovaj nije odgovorio onako kako je trebao odgovoriti. A dobro. Dakle, on je po meni pola kriv, recimo, ali i to pola je previše da bi mogao i dalje biti sudac. Ne možeš od ljudi uzimati, pa nije Mamić prvi. Imamo mi jednog zajedničkog meni poznanika, tebi prijatelja, koji je isto plaćao te suce, isto u Osijeku. I kojem taj sudac isto tako nije
donio oslobađajuću presudu za onoga za koga je platio, nego mu je dao neku kaznu pa rekao da nisi platio, dobio bi više. Da, ajmo sad postaviti stvari, da li je realno... Pa dobro, mi znamo na kog se to odnosi, nema veze. Da li je realno očekivati da je taj sudac jedinka u tom sustavu? Dakle, jedinka. Dakle, zašto misliš da je taj sudac koga spomenio, naravno, da on je jedini koji bi uzimao... Naravno da u svakom žitu ima kukolja i u svakom sudu ima sudaca koji su spremni biti korumpirani. Ali ja mislim da zbog toga suđenje sada u Osijeku je jedan diskriminirajući potez prema obitelji Mamić. Pustimo sad, to su oni sad nepopularni, pa i svi napadaju i pljuju, ali je diskriminirajući potez sada da nakon što je ovo suđenje objektivno iskompromitirano, to što je možda provaljeno da su oni uzeli novce, možda je to razlog što su onda oni njega morali osuditi. I to se može na takav način, od straha se možda su pričepljeni, rekli ne budete li osudili, vi idete. Prema tome, može biti da su i oni ucijenjeni i da su oni dreketareni da ga moraju ovoga suditi. Prema tome, u svakom slučaju Osijek nije, ja bih rekao, dobar teren za tu vrstu ovoga suđenja, a mislim da nije moglo biti bolje mjesto suđenja Glavašu od Osijeka, zato što je tu što je navodno djela koje činio, da on činio ovoga ovdje. Ne, Glavašu se moralo suditi svugdje, samo ne u Osijeku. Jer je on godinama s tim sucima bio dobar na kraju. On je te suce i birao dobrim dijelom, možda ne neposredno, ali posredno. On je bio od početka u HDZ-u. Pa HDZ je promijenio 95% sudaca. Pa bez njegovog potpisa i njegove volje gotovo nitko nije mogao doći na taj sud. I sad bi ti da oni njemu sude. Ja nisam stekao dojem da je HDZ promijenio u Hrvatskoj 95% sudaca, jer ono kakav ima tretman HDZ u sudovima, to je daleko od toga da imaju povlašten tretman. Povlašten tretman s obzirom na ono kakve bi kazne trebali dobivati za svoje korupcijske afere. Ali bilo je ovih dana na Saboru podatak da od 59 korupcijskih predmeta na sudu, samo je 16 njih, dakle presuđenih za korupciju, samo je 16 od 59 završilo zatvorskom kaznom. Sve ostale su ili rad za opće dobro ili uvjetna kazna. A znamo ko je najviše i koja stranka najviše upetljana u korupcijske afere. Oni koji su u mogućnosti da nešto odrade, a opet da ja sad opet ne budem pre... Nešto sam htio reći. Da, pitao si... Zadrži misao, samo 031-400-022. Još koji telefonski poziv može primiti. Pitao si, imao bi tu neke dve, tri primjedbe reći. Prvo, Osječki sud jest otkrio... uz pomoć, da kako, Mamića koji je nezadovoljan presudom pa je objavio sve što je radio kako bi kupio oslobađajuću presudu, a nije dobio. Onda se osvetio tim sucima. To je bila njegova odmazda. Međutim, Osječki sud je s njima... On smatra da je plaćao za pošteno suđenje. Da, da. A ne da kupi ovoga. Sjećamo se u nogom. Vrhovni sud smatra da je pošteno presuđenje. Ali mi smo imali na tom suđenju, sad da ne otvaramo, tema je ogromna, imali smo činjenicu da je skupština nogometnog kluba Dinama, famozna skupština, i izvršni odbor nogometnog kluba Dinamo su rekli ništa, da Mamić nije ništa dužan prema Dinamo. Idemo ispoštovati naše gledatelje. Ovi koji ga sad ruše. Ne, Mamić ih je postavio. Ali ovi koji ga sad ruše. Normalno da će oni reći da nema nikakva potraživanja od Kalo, Dinama zato što im je on napunio džepove. Halo, dobro večer. Dobro večer, gospodo. Dobro večer, izvolite. Pa ja bih rekao, ako netko ima utjecaj na suce, onda taj sudac više ne bi smio suditi nigdje. I mislim da bi to tada tako trebalo biti što je neko rekao vaših tu gostiju. Ali vi govorite, ali niko ne govori o sucima koji su donijeli uvjetne kazne, ti kao poznati sportaši, kao koji su zadužili Hrvatsku državu, koji su gazili ljude na pješačkim prelazima, oslobođeni sa smrtnim posljedicama, pijani kroz crveno svjetlo, ništa, nego stalno u tom jednom Mamiću. Šta me briga za Mamića i druge. A gdje je ove ostale stvari? I suci su to donijeli uvjetne kazne, oslobađali. Jutra bi se ti javljali što su gazili ljude na pješačkom prelazu kroz crveno i nikome ništa. A šta je s tim? Niko ništa to ne govori. Kako ti suci dalje mogu suti u državi Hrvatskoj? Niko ništa.
A šta ostali jedni, jedni koji nema utjecaj politički i nema novaca, on ako pljune na pješačkim, u zatvor će ići. Tramota. Pa zato je pravosuđen na tako niskim granama ali u Hrvatskoj. Ja mislim da sada nije politika ta koja ima utjecaj na pravosuđe, nego državno odvjetništvo i lova. I DORH koji praktički USKOK koji pritišće suce i zbog toga treba promijeniti. Treba oslobodi straha suce. Suci su zaplašeni. Dakle, ovo... Moja procjena, evo. Ova dva suca koji su eliminirani i jedan koji, mislim, još uvijek se nešto... možda Kvesić, ne znam, će se vratiti, neće, ne znam u kojem je on statusu, ali ova dva, Vekić i Krušlin su eliminirani. To govori o snazi Osječkog suda koji je uspio, kako se ono reklo prije, napraviti, ne znam... Zaboravio sam taj izraz, uglavnom nekakvu razliku između onih koji ne valjaju, pa ih izolirati i isključiti i ovo što je ostalo ne znači da i sad nema sudaca sklonih. Znaš kako ono Romi kažu, ono što se ne može kupiti za lovu, može se kupiti za veliku lovu. Pa Gorane, pa on je suca koji nije u njegovom predmetu bio, njegovog sina je riješio u nogometnom smislu, ga je prodao i tako dalje. Da. Pa mislim, pa dobro, to ne znači gdje da je tu, pa da, ne znači ništa. Ne znači ništa kada se na takav način iščitava. Pa ne znači da bi Ljubojević bio korumpiran u tom slučaju. Nisam to rekao. Ali to sve govori o tome da je bilo dobro da nije suđenje u Osijeku, nego da je u Zagrebu. Hvala, dobro večer. Dobar večer, ponovo ja. Složio bi se sad s ovim gledateljem što vas je zvao. Zaista zgazi pješaka na pješačkom i nema veze oslobođenje. U jednoj emisiji također Osječka, u replika Filip, čovjek se javio gdje je njegov unuk 90. neke godine zgažen i taj koji je ga zgazio kaže to će riješiti jedan naš političar. I zaista čovjek je oslobođen. Dragi Bože, mislim da... Ma dobro, već smo rekli da je pravosuđe na niskim granama povjerenja, ali... Imamo potvrdu Vrhovnog suda da je ova presuda Mamićima ispravna. Pa zašto mislimo da je Vrhovni sud, da on nije ovoga upitan? Čuj, pa postoji sud za ljudska prava još, pa evo, ima još i Ustavni sud. Ustavni sud, neka Ustavni sud donese odluku. A poslije i međunarodni taj... Halo, dobro večer. Evropski sud. Halo. Halo. Dobre. Da, ono, čekao sam... I pobjegle. Još uvijek, ne, sad ga nema. Ovo je tema o kojoj ćemo još muno pričati. Mislim da ćemo mi ovdje imati na dnevnom redu naše emisije kada bude taj zakon, izmjena zakona. Koji su glavni razlozi zašto hrvatski građani nemaju povjerenje u pravosuđe? Evo, da završim dvije minute. Za svakoga po minuti. Ajde da ostanemo kod ove delegacije predmeta. Tom delegacijom Mamićevog slučaja u Osijek, Glavaševog u Zagreb, Vrhovni sud i DSV praktički priznaju da ti sudovi u određenim okolnostima nisu u stanju suditi nepristrano i profesionalno i korektno. Dakle, oni cijeli jedan sud isključuju u tom slučaju i priznaju da taj sud nije u stanju suditi korektno i poštovati mjesnu nadležnost. Već ako to građani već ne vjeruju, pa kako će vjerovati kad ni Vrhovni sud ne vjeruje jednom cijelom sudu da nije u stanju da ni posao? Završit ću s tim. Da ni Mamići, ni Glavaš nisu imali objektivno pošteno suđenje. To je bio u ogromnoj mjeri politički proces. I jedan i drugi. I to sam spreman argumentirati svugdje i na 100 načina. A dakle, kad je se krenulo napad na Mamića, krenio se izjavom Željka Jovanovića, ministra kulture tada Milanovićeve, da treba isušiti močvoru. Na to se dodao Josipović govorom ovoga u Kanadi. I tada je se krenula kampanja protiv Mamića. On je medijski bio osuđen. Njegov temperament, njegov karakter, njegov ponašanje su druga priča i tako dalje. Međutim, on je osuđen bio. Što bi rekli Srbi, obreo se u sudnici, bila je stvar jasna u kom pravcu ide. A o Glavašu neću govoriti. Kod Glavaša je bila situacija... Ne moram govoriti argumente o tome da se radilo o velikoj mjeri o političkom procesu. Ja ću o ovom drugom govoriti. Nešto vrlo kratko, nemamo vremena. Više za Mamića neću, pošto se ne razumijem puno u taj postupak, ali znam da je on
velikodušno plaćao mnoge, pa i one koje je trebao i one koje, dakle, i zakonito i nezakonito. Što se Glavaša tiče, to je bio politički proces jedino u tom smislu koliko je bio zaštićen od pravosudnog progona. Prvo, 15 godina nakon počinjenih zločina je bio miran. Već 2001. godine je šef policijske uprave, znao, bio sam u dobrim odnosima s njim, znao gotovo sve što se kasnije otkrilo u postupku, ali nije imao političku dozvolu da započne taj postupak. Čekalo se dok Račanova vlada ne ode i dođe Sanaderova, jeli? I onda se tek usudilo pokrenuti pod pritiskom iz Evropske unije. Ali ne da se Glavaš osudi, nego da se više to pravosudno riješi. I opet nakon što se 15 godina, što je bio zaštićen političkim kišobranom, sad se 18 godina ne može donijeti presuda, opet zbog političkih razloga, i to bi mogao argumentirati cijelu jednu emisiju. Zadnja rečenica, možemo se složiti s tim da je on u ovom trenutku slobodan čovjek. On je u ovom trenutku i nije osuđen. Istina, sloboda mu nije baš... Nije osuđen. Šta će biti, to ćemo vidjeti. Ajmo to prokomentirati kada bude završen osuđen. Nije osuđen i upravo zato što iz političke, iz političkog bude, sektora šta, šta dolaze. Bude, šta ako bude osuđen? Hoćeš povući svoje riječi? Gle, ne, ne. Ja uvijek poštujem... ja njega nijednom nisam nazvao ratnim zločincem od kada je on oslobođen. Jesi pametan? Da, to nije. Pa, ja poštujem institucije za razliku od mnogih, a posebno premijera. I poštujem i presude. Druga je stvar, hoću li se ja s tim slagati ili ne, ali to će ostati u meni. Hvala vam lijepo, gospodo. A uvijek volite ono, dotjerate do kraja i onda ga zapalite kad moramo prekinuti emisiju. Hvala vam. Hvala vama. Ne mogu produžiti, hvala lijepo i vama. Hvala naravno i vama, dragi gledatelji. Pratili ste još jedan VIP tretman. Želimo vam laku i ugodan noć. Laku noć.